Lijepo svima, danas govorimo o jednoj temi, to je zapravo na koji način možete zadiviti svog momka, muža ili bilo koga muškarca koji vam mnogo znači u životu. Naravno, ovaj se klip odnosi na žene. Navešću pet primjera. Prvi primjer za to kako da usrećite muškarca je taj da kada on izađe sa prijateljima ili kada izađe bilo gdje niste vi sa njim, da ga jednostavno ne smarate, da ga jednostavno pustite da uživa sa tim ljudima kojima je u tom trenutku. To ne znači da on vas ne voli i da ne misli na vas, nego jednostavno je potrebno da danijete, to zna da ima na neki način slobodu i kako u onoj seriji kaže da je muškarac kao pas i sve dok je njegov lanac dovoljno dugo, on će imati osjećaj slobode, a istovremeno će biti na neki način svezat, ali međutim neće imati potrebu da se trga, da bježi, jer ima tu dovoljno komocije za sebe, a bit će unutar vaše, kako bi rekao, dometa. Dok recimo ako zategnete lanac, u ovom slučaju ako ne date mira, jednostavno kao i svaki pas, trgat će se i na sve moguće načine pokušavat će se otrgnuti i dobiti onu malo slobode koja mu je potrebna. Drugi način je da organizujete ponekad i vi neke veća putovanja ili izlete i da ne mora to uvijek biti samo kada se dogovarate zajedno ili kada samo on isplanira, nego jednostavno da jednom preuzmete inicijativu i da ste vi ta koja će organizovati izlet ili putovanje od njegovog početka pa sve do završetka sa svim organizacionim stvarima koje uz taj izlet ili putovanje idu. Jer u suštini svaki muškarac i što bi nekad negdje odšao, jednostavno ga smara ta činjenica da mora se organizovati, da mora misliti na to neke stvari, nebitni od toga, od prijevoza goriva, ne znam, puta kojim će ići do tog nekog odredišta, s čim će ići, kako će ići i sve te neke stvari koje su na izgled zapravo nebitne, ali u suštini kada se više puta ponavljaju postanu napore. Treća stvar s kojom možete iznenaditi ili zadiviti muškarce je taj da mu poklonite neki dres u smislu kojeg sporta se prati, recimo, ako prati fudbal, da mu poklonite njegov dres omiljenog kluba ili u krajnjem slučaju njegovog omiljenog igrača, ako prati košarku, tenis ili bilo šta drugo. Ako ne prati ništa od tih sportova, vjerovatno će onda se baviti, ne znam, igricama, pa će u tom slučaju biti sretan ako mu poklonite, recimo, konzolu, joystick ili tako neku drugu periferiju, miš, tastaturu, nešto što ima veze sa tim igricama, gdje se jednostavno osjeća ugodno, opušteno i vjerovatno će znati cijeniti takav vid poklona koji ćete ga vi iznenaditi. Četvrta stvar kojom sigurno gotovo ćete zadiviti svakog muškarca je taj da vi platite račun, ali ne na način da ćete vi platiti, nego da kada osjetite potrebu da želite da počestite svog muškarca, toga muža, momka ili bilo koga drugog, brata, nije ni bitno, da jednostavno vi njemu date novac da on plati. Zbog toga što kada vi plaćate, svaki muškarac se osjeća na neki način ne poniženo, ali manje vrijedno, međutim kada vi njemu date novac vaš i da plati u vaše ime, ali sa vašim parama, onda je to drugačija stvar, jednostavno će vas drugačije posmatrati, više će vas cijeniti i nećete dovesti do toga da na neki način osjeća se on manje vrijedno zbog toga što ćete vi njemu plati neki račun, a ako ste spremni da mu date novac, to automatski dajete više na značaju kod vas. Ja, naravno. I peta posljedna stvar je gotovo sigurna kao i četvrta je taj da se potrudite i da mu napravite njegovo omiljeno jelo ili neki njegov omiljeni kolač i da učinite sve svoje znanje, sve savjete koje možete skupiti na jednom mjestu da biste ga impresionirali sa tim njegovim omiljenim jelom ili njegovim omiljenim kolačem i da na neki način izvučete tu informaciju ako već nemate šta je njegov omiljeno jelo ili koji je njegov omiljeni kolač i nema tog muškarca koji će ostati ravnodušan na takav jedan potez zbog toga što je opće poznato da ljubav ulazi kroz usta, a samim tim daćete mu to znanje da ste se potrudili maksimalno da ga učinite sretnim sa tim jelom kojim ćete su svoju ljubav staviti zapravo u to što pravite. To je bilo neki pet brzi savjeta kako da usrećite muškarca, momka, brata, bilo koju mušku osobu i da samim tim povećate vrijednost sebe kod njih, a vam hvala gledam pretplatite na kanal i nadam se da ćete usvojiti neki od ovih savjeta i da ćemo vam biti od koristi. Lijep pozdrav!